Nin Reyes kao osmi je nastupio na preskoku, osvojio prvo mjesto, ovdje na preći nastupa prvi, ne želimo mu da završi osmi. Nikako, ali baš ne mora niti završiti prvi. To mjesto rezervirano je za jednog hrvatskog gimnastičara. Tako je. Sigurno je u odličnom raspoloženju poslije pobjede na preskoku. Atraktivna vježba i vidjet ćemo kako će danas to ići. Odmah će krenuti sa teškim puštanjima. Odlično puštanje Pineda. 1,5 salto sa cijelim okretom. Pa puštanje Kolman. Zgrčen 1,5 salto sa cijelim okretom oko svoje osi. Pa ispruženi tkačev, nešto manja pogreška. Pa možnik. Raznožni možnik. 4 puštanja, vrlo, vrlo teška na samom početku vježbe. Nešto manja pogreška. Dosta se pomiče po prici, što nije baš dobro, to je suci dosta penaliziraju. Još samo saskok. Dvostruki pruženi salto sa dva okreta oko svoje osi 720 stupnjeva. Vrlo, vrlo dobra vježba. Dosta je tu još malo čistoće, bilo je dosta onih sitnih pogrešaka. Sigurno, dosta atraktivna vježba sa puno atraktivnih puštanja, sa odličnim saskokom, ali puno sitnih pogrešaka. Kao što sam rekao, nije dozvoljeno toliko šetati, pomitati se po prici. Bilo je tu dosta sitnih grčenja nogu, bilo je dosta problema oko puštanja gdje se mora sa ispruženim laktovima hvatati pritka, tako da sigurno će dosta veliki biti odbitak, ali isto tako visoka startna ocjena i vidimo da je zadovoljan. Audris Nin Reyes, preskok je puno njegova kvalitetnija disciplina. Na preći ima jedan zapažen rezultat iza Sao Paula 2013. kada je bio treći. Prvi put je u našem Osijeku. Ovo je jako složena vježba koju stvarno malo gimnastičara u svijetu može izvesti. Na nivou je stvarno najboljih svjetskih vježbi što se tiče težine elemenata. Još tu izvedbu treba dotjerati, ona nije idealna, tehnika nije baš sjajna. I u kvalifikacijama treba bi biti dosta veliko odbitak. U kvalifikacijama samo je Nizozemac Bart de Orlo imao višu početnu ocjenu, težu vježbu. Da, to pokazuje koliko je riskirao i koliko je na kraju krajeva siguran Nin Reyes u tako riskantnu i tešku vježbu. To su sve iznimno teški elementi E, F i G težine koji se uče dugi, dugi niz godina. 13.6. za Nina Reyesa.